Dobro jutro i još jednom lijep pozdrav iz Banja Luke. Upravo tako, reporterska ekipa nalazi se u prostorijama Socijalno-edukativnog centra. U ovim prostorijama organizuje se niz formalnih i neformalnih obuka. Kakve projekte ćemo ovoga jutra predstaviti? Čućemo od naše gošće. U pitanju je Slavica Perković-Jukić. Dobrodošli i dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Šta je to novo u Socijalno-edukativnom centru i da čujemo dakle koje načine usavršavanja nudite onima koji vam se obrate? Pa evo, točno se radi o programu Your Job koji u suradnji sa Socijalno-edukativnim centrom i Ustanovom za stručno obrazovanje odraslih VMT-a iz Banja Luke organizira besplatnu obuku za mlade. Radi se konkretno o obuci za lakirera u drvnoj industriji. Obuka je namijenjena mladim ljudima nezaposlenim od 18 do 30 godina sa područja Banja Luke i Banja Lučke regije. Da li su prijave u toku i na koji način ste zainteresovani mogu prijaviti? Prijave su još u toku. Evo, mi se nadamo da ćemo sa realizacijom obuke krenuti sljedeći tjedan. Na našoj Facebook stranici Your Job BiH i na stranici Ustanove za stručno obrazovanje odraslih VMT-a nalazi se oglas gdje stoji također i prijava koju je potrebno popuniti online i tako se prijaviti. Što se podrazumijeva pod tom obukom? Na koji način je ona osmišljena i kako će biti realizovana? Obuka traje ukupno 100 nastavnih sati, negdje vremenski period je oko mjesec dana, sastoji se iz teorijskog i praktičnog dijela. Evo, taj teorijski dio bio je zamišljen da se odvija u prostorijama Socijalno-edukativnog centra, međutim zbog ove cijele situacije oko koronavirusa, taj će dio biti organiziran online, dok će praktični dio biti organiziran kod partnerskih firmi i u Ramićima u ustanovi kod naših. Ako sam dobro shvatila ovom praksom, odnosno samom obukom planirana i ta plaćena praksa, šta nakon toga? Kako da polaznici pronađu adekvatno radno mjesto? Tako je, dakle nakon odrađene prakse i ovog teorijskog dijela, polaznici će imati također u partnerskim firmama priliku na plaćeni pripravnički staž u trajanju od 6 mjeseci. Nakon toga 5 najuspješnijih kandidata koji se pokažu veoma izuzetni i na obuci i na samom ovom pripravničkom dijelu dobit će priliku za stalno zaposlenje, a ostali kandidati koji budu na obuci, dakle oni se mogu javiti u naše savjetovalište kod kolegice Danje Umičević i mene, gdje recimo ćemo mi u suradnji zajedno sa njima pokušati pronaći poslodavce kao što radimo i sa našim ostalim korisnicima. Govorili smo sada dakle i pominjali smo tu obuku za mlade za zanimanje lakirera u drvnoj industriji. Osim negdje te obuke, koje programe ovoga jutra još možemo spomenuti? Pa evo, naše savjetovalište je otvoreno tokom cijelog ovog vremena sa ovom pandemijom, te umjesto ličnog, mi smo to prebacili na savjetovanje preko telefona i e-maila, tako da smo bili dostupni našim korisnicima cijelo vrijeme. Također su tu radionice takozvanih soft skills vještina i par smo također imali priliku organizirati online, što se pokazalo kao izuzetno dobro, zato što smo imali ne samo polaznike sa područja Banja Luke, već i iz cijele Bosne i Hercegovine. Tu je također program podrške za stručno osposobljavanje i obrazovanje, inkubator poslovnih ideja, te plaćeno pokretanje socijalnog poduzeća. Dakle, bez obzira na samu pandemiju, vrijedno ste radili. Jeste, naše aktivnosti su išle onako kako smo i planirali. Hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme za jutarnji program BN televizije. Hvala i vam. Hvala još jednom. Naša gošća ovog jutra bila je Slavica Perković-Jukić, savjetnica za zapošljavanje. Pričali smo o projektima, o obukama i sa tom pričom ćemo završiti naše drugo reportersko uključenje iz Banja Luke. Naravno, družit ćemo se sa vama i sutra, pripremamo nove teme i razgovarat ćemo sa nekim novim gostima o nekim zanimljivim pričama. Od reporterske ekipe iz Banja Luke za ovo jutro toliko. Studija.